Dobar dan svima, hvala na dolasku. Povod današnje presice je moja inicijativa za skupljanje potpisa za razrješenje pravobraniteljice za djecu, gospođe Pirna Dragičević. U zadnje vrijeme vidimo da gospođa ne shvaća zapravo svoju ulogu ni svrhu Ureda za pravobraniteljice za prava djece. I mislim da je već vrijeme da se održi jedna ozbiljna rasprava u Saboru. Što se tiče skupljanja potpisa, reći ću sljedeće. Mnogi brojni zastupnici mi privatno govore da bi načelno vrlo rado potpisali moju inicijativu, pogotovo iz redova HDZ-a. Odmah se slažu s tim da ne opravdava gospođa povjerenje i zabrinuti su. Međutim, nisu u stanju to potpisati jer tako to funkcionira u njihovom klubu. Dakle, moraju se pokoriti mišljenju vodstva i ne slijediti svoju savjest. Neću ih imenovati, ali su brojni i mislim da to ukazuje na veliki problem da vodstvo HDZ-a danas nije u stanju prepoznati kad su dječja prava ugrožena. Govorim o scenama od subote gdje vrlo mala djeca su izložena stvarima koje ne bi smjele i mislim da svi moramo se složiti da prerano seksualiziranje djece nije u njihovom interesu i mislim da to vodi u potpuno krivom smjeru. Ja ću ustrajati u tome, nisam siguran sad u ovom trenutku da li ću uspjeti skupiti 30 potpisa, ali sam dobio podršku iz više klubova i mislim da to ukazuje da postoji ipak svijest u Saboru da ova tema zaslužuje veću pozornost. Još jednom ću reći da ovo nije neka prolazna tema, njom ćemo se baviti godinama, ovo se događa i u drugim zemljama, ali ako već postoji Ured pravobraniteljice za prava djece, mislim da bi trebala ozbiljnije shvatiti svoj posao. Njezin zaključak da neće ništa poduzeti nakon što se sastala sa skupinom roditelja je alarmantna i još jednom ću reći da neću iznevjeriti sve roditelje koji mi se javljaju zadnjih dana i traže neku konkretnu akciju. Evo, otvoren sam za bilo koje pitanje. Evo, ta djeca tamo su bili sa svojim roditeljima, što zapravo uopće može pravobraniteljica za djecu napraviti u toj situaciji, s obzirom da su njih roditelji? Da, ovako, i prava roditelja nisu bezuvjetna. Dakle, to je uvijek sa pretpostavkom da roditelji su odgovorni. Nije njihova sloboda apsolutna. Imali smo i tragičnije slučajeve gdje roditelji zapravo su ugrozili vlastitu djecu do te mjere da su umrla. Imamo djevojčicu u Novoj Gradišći. Prema tome, roditelji imaju određena prava, ali nisu apsolutna. Njezina uloga je upozoriti na prijetnje djece i mislim da je nesumnjivo to da nije u interesu sve djece da se prerano seksualiziraju. Dakle, neprimjereno je ih izlagati prerano određenim stvarima i u školstvu i u društvu općenito.